preg brega sme došli Hlobor, gde sme se meli priliku pospominati Zmaricu Kipa. Terama, ne bi verovali 13 hnučekov. Povjedala nam je kak je zmislila recept za zljevku od hajdine kaše i šarenu gibanicu s čak 4 filje, najte te prepustiti. Poštovani gledatelji, dobro večer, još jednom dobrodošli natrag u svakodnevicu. Moje gošće su Ingrid Kumer, magistra farmacije, i Martina Šepetavc, predsjednica sekcije za javno ljekarništvo Hrvatskog farmaceutskog društva. Evo, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama, vašim gledateljima i hvala na pozivu. Evo, možemo odmah krenuti s pitanjima. Gospođo Šepetavc, prvo za vas. Nedavno je obilježen Svjetski dan farmaceuta. Koja je bila tema i na što ste upozorili? Tako je, to je bilo prekjučer 25.9. Glavna tema je bila farmaceuti jačaju zdravstveni sustav, a u stvari Svjetski dan farmaceuta je ustanovila Svjetska farmaceutska federacija još 2009. godine, upravo kako bi se na taj dan promicala uloga farmaceuta u svim zdravstvenim sustavima, što mi to točno radimo i na koji način pomažemo pacijentima. O čem ste vi točno govorili? Znači, moja tema je bila vezana uz medikacijske pogreške, znači radi se o nenamjernim pogreškama koje nastaju tijekom procesa liječenja, znači tijekom propisivanja recepata, izdavanja recepata ili same primjene lijekova od strane pacijenata. I ono što je jako zanimljivo da je i Svjetska zdravstvena organizacija prepoznala upravo taj problem i napravili su jedan veliki izvještaj, jedan report iz cijelog svijeta. Hrvatska, nažalost, nije bila ovdje obuhvaćena jer nemamo nekakve skupno istraživanje iz Hrvatske, gdje se vidi da to nije nimalo bezazlena pojava, da čak i puno razvijeniji sustavi od našega, primjerice Švedske, Ujedinjeno Kraljevstvo, imaju značajan udio medikacijskih pogrešaka u propisanim lijekovima na recept. Tako da, evo, primjerice, zbog toga unutar ljekarničke ustanove u kojoj ja radim, mi smo sami uspostavili takav registar, to bilježimo na svakodnevnoj razini. Evo, zadnjih skoro pa 6 godina imamo zabilježeno skoro 16.000 medikacijskih pogrešaka, ali to je samo dio onoga što kolege stignu u stvari upisati svaki dan. I od tih zabilježenih pogrešaka, 50% otprilike se odnosi da je doza lijeka bila pogrešno upisana za tog pacijenta, što naravno je ljekarnik svaki put odreagirao i to korigirao. Onda imamo tu i duplikacije terapije, što se u stvari dogodi da jedan pacijent dobije 2 recepta za lijek koji je isti po sastavu, samo od različitih proizvođača, i onda u stvari ni ne znate da pijete isti lijek 2 puta. To naravno da onda može dovesti do određenih komplikacija, do određenih nuspojava, čak su moguće onda i hospitalizacije uslijed komplikacija. Znači, to je nešto što u stvari ljekarnici preveniraju i prepoznavaju svaki dan. Ok, evo, gospođo Kumer, vi ste isto govorili na tom danu farmaceuta, o čem ste vi govorili? Ja sam govorila o samoliječenju. Zapravo, to je jedan isto od oblika skrbi koju mi pružamo pacijentima, jer pacijent samoliječenjem može sam sebi pomoći kod nekakvih blažih zdravstvenih tegoba, kao što su nekakav alergijski rinitis, kašalj, proljev. I zapravo, mi smo tu da ga savjetujemo. Jer samoliječenjem on sam sebi pomaže, ali ono što je uočeno je da određeni dio pacijenata koristi lijekove, bezreceptne lijekove u samoliječenju bez da se savjetuje sa zdravstvenim djelatnicima. Znači, ili koriste pogrešnu dozu, preveliku ili premalu s druge strane, ili koriste predugi period, recimo. I ono što bi zapravo, čemu treba težiti, je da pacijent provodi odgovorno samoliječenje, znači da sluša stručnu osobu, u ovom slučaju to smo mi ljekarnici, koji mu savjetuje koliko dugo on to smije koristiti, koji zna prepoznati prema tegobama koje pacijent prikazuje, da li taj zdravstveni problem on može riješiti sam ili treba posjetiti svog liječnika.
znači da se on odgovorno ponaša, jer zapravo uočeno je da se određeni lijek, određene vrste lijekova koje se koriste u samolječenju kao bezreceptni lijekovi pogrešno koriste unatoč svim uputama, unatoč svim našim savjetima, jer zapravo naš savjet, naš razgovor ne može zamijeniti jedna uputa o lijeku. Znači, recimo, kapi za nos se dosta često pogrešno koriste. Problem je da se predugo koriste. One se smiju koristiti 5 do 7 dana. One se koriste puno, puno duže, zato što pacijent, recimo, ima alergijski rinitis i ne koristi ili koristi terapiju koja mu ne djeluje i kupi kapi za nos ili sprej za nos, koji mu odlično djeluje, jer mu odčepi nos i njemu je, znači, njegovi simptomi su u tom trenu riješeni. Ali znači, dugotrajnom upotrebom učinak tih kapi, odnosno spreja za nos, se smanjuje. Treba sve češće i češće koristiti te kapi u sve većoj i većoj dozi i nekakav ekstrem. To nije pravilo, ali u ekstremu može doći do razvoja ovisnosti o kapima za nos, što je zapravo nama kao zdravstvenim djelatnicima cilj spriječiti bilo kakvu zloupotrebu lijekova. Ok. Evo, što je to farmacija, čime se ona bavi? Farmacija je u stvari jedna prekrasna multidisciplinarna znanost koja obuhvaća istraživanja lijekova, oblikovanje lijekova, samostvaranje lijekova, njihovu proizvodnju. Znači, to objedinjuje i kemiju, i biologiju, i medicinu, znači sve zajedno. No, osim te nekakve klasike, kako bi rekli, farmacija, moderna farmacija, u tu uključuje i ljekarništvo i ljekarničku skrb. Znači, skrb za pacijente, koja onda uključuje puno toga. Ali može, evo, ono što je jako lijepo za reći, trebali bi u stvari biti ponosni, mi ovdje u Hrvatskoj, zbog toga što imamo najstariju ljekarnu u Europi koja kontinuirano radi već više od 700 godina, a to je ljekarna Male Braće u Dubrovniku, tako da to je zaista rijetkost. A evo, i mi ovdje u Zagrebu imamo skoro pa toliko staru ljekarnu. Evo, ako se prošećete malo do Gornjeg grada, nekad se zvala ljekarna Crnom Orlu, gdje je radio i Danteov unuk, i ta ljekarna i danas evo radi. Evo, rekli ste da se brinete o pacijentima. Na koji način se brinete o pacijentima? Brinemo se na više načina. Znači, ako gledate iz pozicije ljekarništva, znači iz javnog ljekarništva, briga o pacijentima je prvenstveno, znači, da lijek koji ćemo nabaviti da je apsolutno siguran, da ćemo izdati lijek, dati pravilan savjet, educirati pacijenta, da ćemo ga suportirati u njegovoj kroničnoj terapiji, brinuti o njegovoj adherenciji, nuspojavama, interakcijama, brinuti o samolječenju, što je sad malo prije kolegica rekla. Isto tako, postoji jedan termin koji se zove ljekarnička trijaža. Što to znači? Znači, vi sad dođete, najčešće kad je neki problem, pacijenti prvo dođu k nama. Znači, i pitaju, to je i to je, ja bi sad kupio to i to. Mi ćemo procijeniti, znači, u tom razgovoru da li uopće to je karika za samolječenje, gdje ćemo onda preporučiti bezreceptni lijek, ili ćemo vas uputiti liječniku, jer to može biti nešto puno ozbiljnije. Što još radimo? Znači, izrađujemo i različite magistralne pripravke u laboratorijima, koji su u stvari lijekovi, jel? Koji se izrađuju u našim ljekarnama. Isto tako, organiziramo i nekakve screeninge, sjetimo se samo COVID razdoblja, testiranje za COVID se moglo obaviti u ljekarnama, organizirali smo isto tako cijepljenja protiv gripe, cijepljenja protiv COVID-a. Ljekarnička skrb, primjerice, upravo u tom dijelu cijepljenja u Europi, znatno je uznapredovala, tako da otprilike preko 60% svih danih cijepiva protiv COVID-a u Europi je bilo administrirano u ljekarnama. Tako da, evo, možemo očekivati neke pomake u tom segmentu i u Hrvatskoj. Okay. Evo, gospođo Kumer, koliko je važna uloga farmaceuta u zdravstvenom sustavu? Zapravo jako je važna, premda mislim da možda mi sami to ne percipiramo kao tako, zato što smo mi zadnja karika u lancu, ako ćemo to tako slikovito prikazati. Znači, ako liječnik specijalista, pa onda liječnik opće, odnosno obiteljske medicine, propiše nešto pacijentu, taj pacijent dolazi kod nas u javnu ljekarnu i mi smo ti koji kontroliramo tu propisanu terapiju. Znači, što je kolegica govorila o dupliciranju terapije. Znači, mi vidimo, ako pacijent, nažalost, sustav ima još nekih manjkavosti koje će se, nadam se, u
u skoroj budućnosti promijeniti, ali ako pacijent podiže terapiju kod nas, mi vidimo što on podiže, vidimo da li je došlo do dupliciranja terapije, vidimo da li je doza prevelika, vidimo da li je oblik onaj koji nije za njega recimo primjeren. Znači, mi smo ti koji izdajemo taj lijek i taj lijek koji mi izdamo, mi smo ga provjerili, pacijentu dajemo siguran lijek. Mi smo sigurni za onog što stojimo i na taj način skrbimo za pacijenta. Ok. Gospođo Šepetavc, radili farmaceuti samo u ljekarni, kao što svi mi to mislimo, ili postoje drugi poslovi koje farmaceuti mogu raditi? Naravno da ima. Mi smo najzastupljeniji u javnom ljekarništvu i tako nas se uglavnom i percipira. No, magistar farmacije ima i druge pozicije, znači može raditi u farmaceutskoj industriji, upravo na istraživanjima, na oblikovanju lijekova, u samoj proizvodnji lijekova, znači gdje onda ima dodatne specijalizacije iz područja tehnologije. Isto tako može raditi i u agenciji za lijekove, znači gdje se bavi onda nadziranjem tog puta lijeka kad on izađe van, izađe u uporabu. Znači, tada govorimo o farmakovigilanciji i u farmaceutskoj industriji što se tiče obilazaka liječnika, znači i te stručnog promoviranja lijeka prema cjelokupnoj zdravstvenoj zajednici, zdravstvenim profesionalcima, znači i liječnicima i nama ljekarnicima u javnim i bolničkim ljekarnama, nemojmo zaboraviti kolege i tamo. Ok, kakav je rad s pacijentima, prihvaćaju li oni vaše savjete? Znači, ovu prihvaćaju. Naravno, mi nastojimo komunicirati s pacijentima čim više, no neki ne prihvaćaju tu komunikaciju i sami smo imali prilike vidjeti prije par godina da se naša pitanja doživljavaju kao dosadna, kao nekakva detektivska, potpuno nepotrebna. No to nije tako, zato što mi ta pitanja u stvari postavljamo zato da bismo dobili potpuniju sliku o tom pacijentu. Znači, ako pacijent dođe tražiti neki lijek ili dodatak prehrane ili nešto, nas zanima kakve on tegobe ima, koliko su te tegobe učestale, koliko su jake, da li taj pacijent koristi neke druge lijekove zbog neke druge kronične bolesti od koje boluje, znači i ono što mi radimo, da li taj lijek bezreceptni, da li taj dodatak prehrane može stupiti u interakciju sa tim već propisanim lijekom na recept. Mi smo tu da to spriječimo, a ne da samo damo ono što se od nas traži. Znači, mi nastojimo steći potpunu sliku o tom pacijentu. Naravno, s obzirom to su ljudi s kojima svaki dan radite, neki ne znaju što koriste. Mi još uvijek nemamo pristup potpunoj medikacijskoj povijesti. Mi ne možemo vidjeti što taj pacijent koristi. Mi ne možemo vidjeti, recimo, niti što on kupuje. Mi to ne možemo vidjeti. Znači, to nam on treba reći. Nekad imate pacijenta koji kaže koristim nešto za tlak, neki lijek, ali evo ne mogu se sjetiti što koristim. Tako da mi radimo najbolje što možemo u danim uvjetima. Koje su informacije koje pacijent dobiva od farmaceuta? Znači, evo, već je kolegica puno toga rekla, znači informacije koje će dobiti kako pravilno koristiti taj lijek, na koji način, da li je potrebno raditi nekakav odmak eventualno od hrane, da li možda ne smije koristiti određene dodatke prehrane, ako se pojave određene nuspojave, znači na što treba obratiti pažnju, kome se u tom trenutku javiti. U stvari, stvaramo jedan partnerski odnos u liječenju. To je ono što bi nam trebao biti cilj i prema istraživanjima možemo reći da što se tiče povjerenja stojimo jako visoko unutar zdravstvenog sustava, da pacijenti doista imaju povjerenje u svoje ljekarnike, naročito ukoliko se radi o nekim kvartovskim ljekarnama ili ljekarnama u manjim mjestima gdje smo im uvijek dostupni. Nemojmo zaboraviti da smo doista najdostupniji zdravstveni djelatnici i da ne treba se naručivati doći u ljekarnu do svoje magistre ili magistra i da ćete uvijek biti tu za savjet. Možete nas nazvati na telefon, mi smo tu za vas. Evo, kolegica je već nešto rekla o tome, ali preporučate li vi lijekove i osobama koje dođu bez recepta, odnosno kakva je komunikacija s njima? Tako je, znači bezreceptne lijekove moramo prvo vidjeti da li uopće ima indikacije
za pacijente koji se dođe žaliti na određenu tegobu i može li se to uopće liječiti bezreceptnim lijekovima. Jer ponekad taj bezreceptni lijek će možda biti u nekoj interakciji sa već njihovom propisanom terapijom. Znači, mi moramo znati što on uzima i od ostalih lijekova, što uzima od dodataka prehrani, kakve su njegove životne navike. Jer nemojmo zaboraviti, i to je jedan dio koji je u stvari najteže korigirati svima nama, da, preporučujemo svakako i bezreceptne lijekove, jer to je nešto što je naša domena, takozvano propisivanje bezreceptnih lijekova. Ok. Evo, gospođo Kumer, koliko često se educirate o lijekovima? Pretpostavljam da često dolaze i novi lijekovi, pa koliko često se educirate? Mislim da se to zapravo ne može kvantificirati, zato što stalno morate nešto čitati, stalno morate nešto učiti, stalno se morate za nešto interesirati da bi bili u tijeku. Jednostavno, jer stalno se događaju neke nove stvari, nove činjenice, novi lijekovi dolaze. Tako da ja smatram da postoji izreka da smo mi vječiti učenici. I ja mislim da jesmo. Mi jesmo. Okay. Rade li farmaceuti na izradi novih lijekova, odnosno lijekova koje možemo svakodnevno pronaći u ljekarni? Tako je, znači već sam rekla da izrađujemo u laboratorijima ljekarne magistralne lijekove, a isto tako rade i u farmaceutskoj industriji, istraživačkim laboratorijima, da. Farmaceuti na tome definitivno rade, i ono što se izrađuje u ljekarni, znači to je nešto što se izrađuje pod određenim standardnim operativnim postupcima, gdje što je provjerene kakvoće, znači gdje ste apsolutno sigurni da ste sve ulazne tvari, ulazni repromaterijal koji dolazi, da je provjeren nekoliko puta i da je to zaista napravljeno po jednoj najvišoj kvaliteti koju možemo osigurati u uvjetima javne ljekarne. Okay. Gospođo Kumer, koliko je zanimanje farmaceuta zanimljivo među mladima? Koliko se mladi odlučuju? Koliko se mladi odlučuju na to zanimanje? Mislim da je još uvijek zanimljivo, i to pokazuje, mislim da smo peti po interesu među mladim ljudima, odnosno među budućim studentima. Tim više što se sad, znači, više ne postoji samo Zagreb, Farmaceutsko-biokemijski fakultet u Zagrebu, nego postoji Split, Rijeka, i od ove jeseni postoji Osijek. Tako da, da, mislim da zapravo da to vi bolje znate, da postoji potražnja na tržištu za farmaceutsku. Postoji velika potreba. E da, i znači mislim da će sad to konačno moći biti zadovoljeno sa ta 4 fakulteta. Okay. Evo, gospođo Šepetavc, pitanje za kraj. Što možete poručiti onima koji bi se tek htjeli početi baviti farmacijom? Pa evo, samo bi još tu nadovezala se na kolegicu da učenici koji postaju studenti farmacije, da su to uvijek najbolji učenici u srednjim školama. Znači, najbolji prosjek ocjena imaju učenici koji upisuju farmaceutski fakultet. Tako da, mi smo štreberi po vokaciji i doista, evo, učimo cijeli život i nakon diplome, zato što moramo kontinuirano učiti da bi imali pravo imati svoje odobrenje za samostalan rad, kako bi ga mogli kontinuirano koristiti i nesmetano raditi sa pacijentima. A što bi poručila mladima? Za mene je ljekarništvo poziv. Znači, a to je nešto što bi trebalo biti i za svakoga ko kreće se baviti bilo kojom zdravstvenom strukom. Brinuti se o drugoj osobi, pomoći drugoj osobi, sagledati ga sa svih strana, dati mu nekakvo rješenje za njegovo zdravlje, i kad se pacijent kaže, vrati i kaže mu hvala vam, pomogli ste, vaš dan je u potpunosti ispunjen. Tako da, evo, ljekarništvo je poziv. Ok, evo, super. Hvala vam što ste bile moje večerašnje gošće. Hvala na pozivu. Poštovani gledatelji, evo, stigli smo do kraja još jedne svakodnevice. Ostanite uz program OTV-a i lijepi vam pozdrav.